vojnici, dočasnici, časnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Na stol! Na dve, stol! O! Domovini vjerni! Biti vojnik nije samo profesija, to je poziv, plemenit, izazovan, ali istovremeno ispunjava zadovoljstvom i ponosom. Upravo kako bi naši motivirani, spremni vojnici bili što efikasniji, u tijeku su ostvarivanja velikih projekata modernizacije u svim granama Hrvatske vojske. Ostvarivanje tih projekata ozbiljno se povećavaju sposobnosti naših oružanih snaga, prvenstveno kroz Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, uskoro nam stižu avioni Rafal, došao nam je dio helikoptera Black Hawk i dalje nastavimo s tim projektom, premit ćemo se sa još dodatnih 8. U tijeku je projekt opremanja protuzračne obrane, kratki domet je već u Hrvatskoj, radimo na sustavu srednjega dometa i uvezivanjem sa komunikacijskom radarskim sustavom i sustavom, odnosno višenamjenskim borbenim avionom koji će doći u Hrvatsku. Dugo željena sposobnost Hrvatske vojske. A tu su naravno i Bradley koji gradimo u suradnji sa našim saveznicima. U tijeku je nastavak opremanja Patriama, još cijeli niz drugih projekata koji su doslovno kao dijelovi mozaika uklapaju u sliku moderne, odlučne, vjerodostojne i sposobne Hrvatske vojske.